Karlo je danas branio boje svoje škole. Na natjecanju iz automehatronike prvi je imao priliku pokazati koliko je spreman. Ništa nije teško. Tko zna, zna. Treme je, kaže, bilo, ali nije ga spriječila da najbolje odradi ono što najviše voli. Rastanje, sastanje, to meni zanimljivo. Teorija je malo manje, ali kad ja radim svojim rukama, to je to. On je jedan od ukupno 7 učenika koji su svoje znanje i vještine odmjerili na međužupanijskom natjecanju iz automehatronike. Imamo 2 vježbe, mehanika, dijagnostika. Na mehanici skidamo disk pločice i ponovno to sastavljamo, a na dijagnostici moramo otkloniti grešku zašto motor ne želi upaliti. Jesu li to komplicirane stvari? A nije, to su neke, ajmo reći, osnove. Njima je sve to jednostavno, ali vjerojatno dijelom i zato što su najbolji od najboljih. Učiti je, navode, lakše kada se uči ono što uistinu želiš raditi. Od malena šarafam nešto, rastavljam i eto, volim to. Pretpostavljam da ćeš onda to nastaviti raditi nakon škole, ćeš ostati u Hrvatskoj? Naravno da ću ostati u Hrvatskoj, bavit ću se time, radit ću, stjecat ću iskustva. Oni su i najbolja promocija svoga zanimanja. Baš kao što je za industrijsko-obrtničku školu u Slavonskom Brodu, međužupanijsko natjecanje najbolji mogući način da se što dalje čuje glas o svemu što se u ovoj školi radi. Domaćini su već 8. puta, a gosti potvrđuju da su uvjeti za održavanje natjecanja odlični. Što ne čudi jer, navodi ravnatelj, ulagalo se jako puno i kontinuirano. Mi smo te radionice napravili, praktički je izgrađena radionica nova, opremu smo paralelno nabavljali, isto smo ušli u određene projekte iz Ministarstva gospodarstva. Bilo je tako, pa smo se javljali, tako da nismo mi izradili radionicu praznu. Neko smo paralelno sa izgradnjom opremu nabavljali i pratimo trendove. Sve što škola nudi na otvaranju natjecanja predstavili su svojim gostima. Moderne praktikume, opremu, projekte u kojima su sudjelovali. Pred ovim mladim ljudima po završetku obrazovanja brojne su mogućnosti. Potvrđuju to i iz Ministarstva znanosti i obrazovanja. Ovo područje automehatronike je izuzetno popularno, izuzetno važno, tržište rada ga traži. Tako da svi oni učenici koji su zapravo upisali to zanimanje imaju itekako dobru perspektivu što integracije na tržište rada, a isto tako i perspektivu nekog nastavka obrazovanja ako žele i žele ići dalje. Međutim, kako bi obrazovanje i osposobljavanje novih kadrova za tržište rada imalo smisla, bitna je suradnja i to kako je istaknuto na svim razinama. Sami ne možemo postići te neke ciljeve ako gospodarstvo zapravo nam nije partner u svemu tome, znači jer oni su ti koji će najbolje promovirati svoja radna mjesta, svoju struku, znači poslom kojim se oni bave i reći će, moraju nam reći koje su to potrebe zapravo njihove za novim kvalifikacijama koje mi onda moramo naravno u suradnji sa njima i odabrati. U Brodsko-posavskoj županiji, navode i županijske gospodarske komore, suradnja već postoji. Je li dovoljno dobra? Je, sve bolja i bolja je, posebno unazad 5-6 godina, pa i 10 godina kad smo sudjelovali u nekim europskim projektima industrijsko-obrtničke škole. Trenutno se suradnja odvija u smislu praktički proširivanja kvote upisa učenika u industrijsko-obrtnička zanimanja za koja postoji sve veća potražnja i u Brodsko-posavskoj županiji i u cijeloj Republici Hrvatskoj. Svoje mjesto na tržištu rada imaju, a najboljeg od najboljih očekuje mjesto i na državnom natjecanju u Zagrebu.